Zagreb je izgubio svoju tvrtku, gradsku plinaru Zagreb Opskrba. Točnije, Tomašević je upropastio gradsku plinaru Opskrba i stotinjak radnika će ići pod program zbrinjavanja ili će ostati bez posla. Vrlo tužna sudbina za radnike najstarije zagrebačke tvrtke. Gradska plinara Zagreb djeluje više od 160 godina. Ona je simbol Zagreba, a dugačka tradicija tvrtke kod radnika gradila je snažan identitet s tvrtkom i privrženost radu u gradskoj plinari Zagreb. Sve to Tomašević izbrisao i uništio. Senf je rušitelj zagrebačkih vrijednosti i zagrebačkih dobara. On je gradonačelnik koji upropaštava grad kojemu je na čelu. Tomašević je ujedno i besprizoran lik koji podcjenjuje ljude, ali podcjenjuje i pamet građana kojima je gradonačelnik. Jučer je pred novinarima prešao svaku mjeru dostojanstva i okomio se na Davora Bernardića, koji ga je na presici kritizirao zbog nemarnog odnosa prema gradskoj plinari Zagreb Opskrba. A već sutra, u ponedjeljak, to će na konferenciji za novinare u gradskoj skupštini učiniti svi, doslovno svi do jednoga zagrebački oporbeni zastupnici. Umjesto da opovrgne Bernardićeve tvrdnje, one su ozbiljne i argumentirane i govore o propasti gradske plinare Zagreb Opskrba radi lošeg vođenja tvrtke i o urušavanju grada Zagreba, Tomašević je na upit novinara ignorantski podcijenio i vrijeđao Bernardića. Rekao je: "Tko je Davor Bernardić? Znam jednoga koji je bio saborski zastupnik, no više nema takvog. Znam i jednoga koji je bio gradski zastupnik, ali takvog više nema. Ne znam tko je uopće on. Zašto da ja komentiram izjave bilo koga seste?" Završen citat. Ova je tirada razotkrila Senfov besprizorni karakter. Tomašević je zapravo jadan kad govori o Bernardiću, bez obzira na to što o Bernardiću kao političaru mislio bilo tko od nas. I još strašnije, Senf je pokazao da je zeleni elitist koji podcjenjuje pamet i građane. On kaže: "Zašto da ja komentiram izjave bilo koga seste?" Dobro, čujte još jedan put. "Zašto da ja komentiram izjave bilo koga seste?" Možda je naš mudri gradonačelnik mislio time dodatno omalovažiti Bernardića, ali zapravo omalovažio je Zagrepčane, sve nas koji smo seste, sve nas koje vidi samo iza prozora službenog automobila jer se više ne vozi biciklom kao što je bio obećavao, sve nas koji smo bilo tko seste, kao i one stotine iz holdinga koje je u 3 godine vladanja gradom izbacio na tu istu cestu. I sada su i oni ti seste koje on ignorira. A čeka li cesta i radnike gradske plinare Zagreb Opskrba, koji su sada pod njegovom zapovjednom, a vjerojatno i izravnom odgovornošću, ostali bez posla? To će ga sutra, u ponedjeljak, pitati gradski oporbeni zastupnici na presici i još će tražiti odgovore na sjednici gradske skupštine preksutra u utorak. A što će Tomašević reći? Bježat će, kao i uvijek do sada. Bježat će od svih problema, kao vrag od tamjana. Prosipat će, kao i do sada, demagoške fraze i floskule i objašnjavati da su to samo nakupine starih vremena i kosti iz Bandićevih ormara. A mi još neko vrijeme nećemo znati je li gašenje gradske plinare Zagreb Opskrba stvar njegove nesposobnosti, Tomaševićeve nesposobnosti, ili se radi o njegovome planu da ugasi tu tvrtku i da je preda nekom drugome. Je li to neki master plan čiji je on kotačić? A što se zapravo dogodilo s tvrtkom? Dogodilo se upravo ono na što su upozoravali radnici gradske plinare Zagreb Opskrba. Pogotovo je uporno i
na upravljačkim tijelima plinare i javno na to upozoravao sindikalist Vlatko Kotnik. Pogledajte intervju s njime, poveznica je dolje u opisu videa i na kraju ovoga videa. Vidjet ćete jednu ikonicu i samo kliknete na nju. Kotnik je upozoravao da će nestručnim i bahatim pristupom direktora plinare Gradska plinara Zagreb Opskrba izgubiti opskrbno područje grada Zagreba. Nije im bilo dovoljno upozorenje što je prije mjesec dana na poništenom natječaju HERA-e, regulatorne agencije, Međimurje plin išlo s povoljnijom tarifom za maržu i pokazalo nedvojbenu namjeru da preuzme Zagreb, već je vodstvo plinare Opskrba i na ponovljenom natječaju išlo s ponudom koja je opet bila daleko viša nego ona Međimurje plina i sada će Međimurje plin zavladati gradom Zagrebom, a Gradska plinara Zagreb Opskrba izgubit će preko 300.000 korisnika i ugasit će se. Tužan prst sudbine ove gradske tvrtke. Je li nestanak Gradske plinare Zagreb Opskrba uzrokovao samo hazarderski i nestručan i bahat pristup direktora plinare i njegovoga šefa prodaje ili je to dio širega plana, tek će se razotkriti i to će Tomašević morati objasniti. Toga pitaju ljudi s ulice koje on gleda s visoka i podcjenjuje ih uvjeren da ga ta čelja s ulice ne može zbaciti sa zagrebačkog trona. U komentarima mogu odgovoriti o detaljima merituma ove loše poslovne odluke vodstva plinare Opskrba, a ta će tema sigurno biti središnja tema kako na sutrašnjoj konferenciji za novinare u Gradskoj skupštini grada Zagreba, tako i preksutra u utorak na prvom dijelu sjednice skupštine u kojem gradonačelnik odgovara na pitanja gradskih zastupnika. Tom ću problemu zasigurno posvetiti još bar jedan video. Gotovo sam siguran da je ovom aferom i katastrofalnom poslovnom odlukom počelo razotkrivanje Tomaševićevih diletantskih i nezrelnih poteza u upravljanju gradom i gradskim resursima i da je time bjelodano započelo njihovo urušavanje. I da za kraj ovoga videa parafraziram Senfa. Tko je Tomislav Tomašević? Znam jednoga koji je bio zagrebački gradonačelnik, no takvog više nema. Znam jednog koji je bio predsjednik Skupštine Holdinga, no ta je nestao u bespućima anonimnosti. Ljudi s ceste sjećaju se nekog nesposobnog lika i nekog zgubidana na čelu grada, nekakvog Tomaševića, Tomislava Tomaševića, koji je bio došao za gradonačelnika tako što se valjao zagrebačkim cestama i enoga sad se opet valja po cesti. Beznačajan, propali političar. Sutra ujutro na Štokajći izlazi novi video o nekom političkom ili društvenom događaju koji plijeni pažnju u Hrvatskoj ili u Zagrebu, a ja vas pozivam da zapratite ovaj YouTube kanal.